Povodom obilježavanja Dana državnosti Republike Hrvatske, jučer su kod Centralnog križa na Pulskom gradskom groblju vijence položili predstavnici istarskog HDZ-a. Polaganju vijenaca prisustvovali su predsjednik HDZ-a Istarske županije Anton Kliman s predsjedništvom županijskog odbora. U svojem govoru Kliman je istaknuo kako Dan državnosti u prvom redu dugujemo hrvatskim braniteljima. Moramo spomenuti da je i u ondašnjem političkom vodstvu, dakle i viziji i odlučnosti za formiranje Hrvatske države, bez njih ne bi apsolutno mogli isto tako danas obilježavati taj dan, ali to je bio jedna sinergija, dakle političke volje hrvatskog naroda i hrvatskih građana, a isto tako kasnije odlučnosti političkog vodstva da se taj demokratski put očuva i da se razvije do današnjeg dana bio ključan za razvoj Hrvatske države. Danas su ostvarene sve strateške političke odluke koje su tada bile zacrtane, navodi Kliman, te dodaje. U ovim krizama koje smo imali iza nas pokazalo se ključnim da smo članica Europske unije, jer bez članstva Europske unije mi sigurno ne bimo ovako dobro prebrodili ove izazove koje su bili ispred nas. Spomenut ću samo pandemiju, pa potres koji smo imali dakle na Banovini i u Zagrebu, ali isto tako evo i ove sve sada izazove koje imamo, koje smo svjedoci, gdje se stvara jedan novi globalni poredak, ali rekao bih isto tako i svjedoci smo jedne globalne krize koju je uzrokovala agresija Rusije na Ukrajinu. Od 2001. do 2020. godine 30. svibnja obilježavao se kao Dan Hrvatskoga sabora. Donošenjem novoga zakona o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u Republici Hrvatskoj u studenome 2019. koji se primjenjuje od 1. siječnja 2020. 30. svibnja ponovno se, kao i prije 2001. godine, obilježava kao Dan državnosti Republike Hrvatske.